Operacija zatvaranja defekta uške nakon uklanjanja nakita s tunelom. Mlada djevojka koja voli nakit nosila je tunel u uški, kao što vidite na ovoj slici. To nije njezina uška, već uška druge djevojke koja još uvijek nosi taj nakit. Razvila se alergijska reakcija pa je morala izvaditi nakit. Budući da ne živi u Hrvatskoj, taj dio zahvata nismo ni radili ni vidjeli. Na uški sada vidimo veliku neestetsku rupicu koja je u potpunosti epitelizirala, ali značajno nagrđuje izgled. Djevojka se odlučila za rekonstrukciju uške. Zahvat se izvodi u lokalnoj anesteziji, bezbolno je i s minimalnim krvarenjem. Cijela koža unutar otvora djelomično se uklanja jer je prisutno dosta ožiljnog tkiva. Nije uvijek jednostavno rekonstruirati potkožno tkivo, ali to je ključno prije zatvaranja kože i s vanjske estetski važne strane i s unutarnje koja je manje važna. Koristimo vrlo tanke šavove, tako da je na kraju operacije gotovo neprimjetno da je bilo što rađeno. Nakon tjedan dana vidljiva je samo sredina reza, što nije posebno važno jer ćemo za 2 mjeseca kad ponovo dođe u Hrvatsku napraviti malu rupicu i staviti našu kiruršku silikonsku naušnicu.